Poštovane gledatelji, lijepi vam pozdrav i dobrodošli u predizbornu emisiju Mreže TV. U današnjoj emisiji moj gost bit će potpredsjednik SDP-a i primorsko-goradski županjte, nositelj lista Restart koalicije u sedmoj izbornoj jedinici, gospodin Zlatko Komadina. Lijepi vam pozdrav i dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav svim gledateljicama i gledateljima. Vi ste do sada puno puta birani za Hrvatski sabor kao kandidati nositelj liste u osmoj izbornoj jedinici. Kako to da ste ovoga puta završili u sedmoj? Da, nekako me je zapalo ta kombinacija rijeke otoka Istre, osma izborna, dva puta, što kažete. Ali s druge strane, ovaj put je situacija bila takva da je predsjednik me zamolio da preuzmem sedmu, jer naša primorsko Hrvatska županija dijelom je i u sedmoj. Makar vi možete biti kandidat u bilo kojem dijelu Hrvatske na nacionalnim izborima, ali nekako bolje da ste ipak iz onog dijela koji se stvarno i bira. Tako da s druge strane potpredsjedne sam stranke. Dobar dio života sam proveo na autocesti rijeka Zagreb i u Zagrebu i u Karlovcu i u cijelom ovo ništa mi tu nije nepoznato. Tako da na neki način i promjena treba. Možete li malo prokomentirati taj sustav izbornih jedinica u Hrvatskoj. Kao što vidimo, Zagreb je podijeljena čak četiri izborne jedinice. Da a zapravo sedma izborna jedinica proteže se skroz od zapadnog dijela Zagreba pa do rijeke. A mislim da je to rezultat bio tadašnjeg inženjeringa HDZ u vrijeme doktora Franje Tuđmana, da bi se minimalizira utjecaj ljevice, da se urbanitet prošili u rural. I mislim da su to bile ideje. Ova najčudnija je upravo ta sedma u kojoj govorimo i koja, u kojoj je ovo provodim već dobar dio tjedana. Ali inače, ovaj, radi se o tome da su one birački podjednake, ali da su atipične jesu. Mi bi drali davno, smo drali mijenjati zakon, ja se čudim zašto ga niko nije mijenjao, da se bira po županija kada već imamo administrativne jedinice. Na primjer, da se u lici biraju tri, po broju sam kod nas deset u Zarebu, da bude jedna izbora, se bira četireset, da se izračunati koliko. I onda su ljudi nekako, pa vjerujem da sad pitate ljude, ni ne znaju koji su izborni jedinici, nego tega dođu na biralište, uzme onaj listić, pa onda tamo nađu listu po svom nekom političkom opredjeljenju i tako. Tako da je to neki recidiv prošlosti koji treba mijenjati. Možete li malo prokomentirati? Ali najčudnija je sedma. Sedma je od Jadrana do Jaruna, od Novom Jadolskog do Trešnjevke, gore Gajnica. Tako da, stvarno ona, teško je naći neki zajednički nazivnik te sedme, osim autoceste i pruge. Evo, na neki način iz Zagreba postajemo susjedi sa rijekom, mogli smo tako reći. Pa dobro, gledajte, Hrvatska je inače mala zemlja i gledajući rijeka i naši otoci, prije svega Krk, crikvenica kao mjesto, Novi Vinodolski su nekako dobar dio rivijere Zagrebčana. I naravno, mi smo se uvijek dobri bili, i kažem, najbliže more što sad vidimo i u turizmu našem. Što se tiče, dakle, vaše sedme izborne jedinice, možete li predstaviti listu vaše restart koalicije? Mogu, u toj evo, jedinici? ću malo do traga prema naprijed. Kolega Mihael Zmajlović, njega znate, predpostavlja naš bivši ministar, gradonačelnik Jaske i saborski zastupnik onda je 13. Vesna Škulić. Sve Vesna je bila saborska zastupnica u dva mandata, zalagala se za osobe sa invaliditetom, inače Zagrebčanka. Kolega Đujić Saša, on iz Novina saborski zastupnik. Dragica Malović, naša Karlovčanka, inače eks, mislim, stručna u poslovima porezne uprave. Nenad Kocmur iz našeg koalicijskog partnera Glasa iz Zagreba. Toni Štimac, naš Goran načelnik u drugom mandatu općine Lohve. Tomislav Boljar, naš, gradonačelnik Duge Rese, inače hss kolega iz stranke koalicijske, Sunčana Kunac iz Zagreba, naša aktivistica i u gradu Zagrebu, Ivan Vuković, naš ogulinac, predsjednik županjske organizacije SDP-a Karlovačke županije, Irena Šimunić, učiteljica iz Ozlja i vijećnica u gradskom vijeću Ozlja, Zvane Brumnić, predsjednik kluba sdp u Gradskoj skupštini grada Zareva, njega vjerojatno dobar dio poznaje. Naša Sanja Udović, načelnica najveće općine u Hrvatskoj, općine Viškovo i općine sa najviše poduzetnika, preko 900 pravnih subjekata. Krešo Beljak, da ga ne predstavljam posebno, gradonačelnik Samobora i moja malenkost Zlatko Komadje. Hm. To je ja. Saže to koncizno. Tam, tam. Znači, kolegica i kolega, gledajući zastupljenosti iz svih dijelova jer imamo četiri županije, ili tako, grad Zagreb, Zagrebačku, Karlovačku, Primorsku, Goransku, tako da smo zastupili i teritorijalno, i po rodu, i po spolu, i po koalicijskom partnerstvu, tako da smo stvarno raznolika kao i sedma izborna. Što se tiče same vaše sedme izborne jedinice, riječ dvije je također i o konkurenciji, jer vjerujem da vas očekuje velika ipak borba pa ne znam da li su građani išli za time malo sam naravno proučao kad me zapalo naša izborna jedinica ima najviše lista u cijeloj hrvatskoj 22. i tu ima stvarno svega od stranaka koje sam prvi put čuo da postoje do etabliranih stranaka na političkoj sceni hrvatske dosta su vidim si dali truda neki sa jakim izvušnim imenima kao prvima na listi ili takozvani nositeljima i ima tu sa desnom spektru svašta Sami znate, a ima i na lijevom nekih manjih koalicija od kojih očekujemo ako prođu partnerstvo u postizbrnoj priči. Ovo s desne strane, što, što reći, od Mosta do gospodina Škore, rekao bi HDZ desno, povi desni i još desni. Da ne kažem, jako desno. Što se tiče ponovno vaše sedme izborne jedinice, koje konkretne projekte nudite vašim biračima? Pa mi kao Restart koalicija koji smo okupili ekipu za promjene u Hrvatskoj, prije svega smo programska načela i programe složili u tri dijela. Ono što je okrenuto građanima, što je okrenuto gospodarstvu i što je reformski procesi za sve. Što se građana tiče, naravno, više manje će to svi reći, ali mi smo se to zalagali još i u saborskim ovim klupama. Naši ljudi kada su bili povećanje osnovne plaće, povećanje neoporezivog dijela, plaće, povećanje minimalnih mirovina, zaštna mirovina za najugroženije, povećanje socijalnih davanja, rodilnih naknada i tako dalje, udomiteljskih naknada za obitelji. Što se tiče gospodarstva, moratori na kredite. Naime, u svojoj COVID priči, ovi koji su obašali vlast, znači vlada, nije osigurala moratori za poduzetnike koji su u teškoćama uzrkovanim covid -om. I naravno to je ona reformska priča, reforma pravosuđa, naše rak rane u velikom dijelu. I rekao bi svim mandatima se stalno to spominje. Ovaj, naravno zdravstvo, smanjenje liste čekanja i tako dalje i tako bliže. Reforma uprave prije svega državne. I to je to što se tiče programskog dijela. A poslije o projektima same izborne, koja je šarolika, možemo malo o Jaski, malo o Zagrebu, malo o našoj Županiji. Ima tu zanimljivosti za svakoga ponešta. Pa možemo onda raščlaniti dakle, ovaj, te projekte koje ste Pa gledajte, neke stvari su jednostavno više generacijski projekti, više mandatni. Naprimjer, ono što sigurno ne povezuje samo nas, nego još od Budimpešte i tako dalje, to je moderna pruga. Pruga koja će riješiti veće količine tereta iz glavne Hrvatske luke Rijeka, ali koja će biti i turistička pruga. Znači za razvoj turizma, ekološka priča i tako dalje. Tu je onda, ne znam, Zagreb, Ljudi koji žive u Novom Zagrebu dobro znaju da one, na ovom kraju Zagreba nema jedne poštene bolnice. I imamo onu duh zgradu na ulazu. Mislite u blatu? U blatu, da, baš i u blatu. <laughs> ovaj, znači mi smo za to da se izgradi sučilišna bolnica radnog naziva Novi Zagreb. Sad da li će ona biti sučilišna ili će biti dječja bolnica jer koliko vidim potreba je za dječjom bolnicom. No, to ostavljamo struci da odluči. Karlovac. Karlovačka županija cijela. <kuh> zahtjeva sustav zaštite od poplava, ali nekad se dogode poplave pa da se onda priča o sustavu, nego da se prevenira ta priča. S druge strane, tu su idealni uvjeti kad gledate raznolikost i zelenilo i vodno gospodarstvo i more, idealno za turističku priču duž cijele sedme izborne. Kad gledate gradski centar, grobnik, pa plata koju smo uredili, pa gogoski kotar za pripremu sportaša, pa četiri rijeke, kupe, korane, mrežnice, u svakom slučaju reka, potencijala ima i obale Save koje su neiskorištene potencijala ima, On, da li su to mostovi dalje tamo kod Jaruna preko Save i tako dalje ima tu poslovne zone u Jastrebarskom vojni objekti koje treba urediti za svakoga tamo ima posla naravno da to se ne može napraviti odjednom, neke stvari su pereskupe ne mogu se u mandatu čak cijelo jedne vlade ali treba krenuti ja. što se tiče same hrvatske s obzirom u kakvim teškim vremenima sada živimo kojim mjerama aktivno namjeravate pomagati poduzetnicima i općenito poduzetništvu čude poduzetništvo prije svega mora im se omogućiti konkurentnost znači parafiskalne namete to se dijelom ajde nešto i rješavalo smanjivali su se davanja s druge strane povoljni krediti i kamatne stope ne sada kad su zbog krize povoljni nego inače što se tiče Habor bi morao tu biti vrlo ona potporna institucija ni hamag S druge strane u smislu gradova i općina znači povoljnije cijene zemljišta povoljnije cijene zakupa ja ne mogu razumjeti da je bolje da prostor zvri prazan nego da se iznajmi obrtniku po povoljnijoj cijeni a ne da je nekonkurentna priča tako da jer mi do poduzetništvo zapravo sve počiva na onima koji stvaraju poreze i doprinose koji isplaćuju plaće ljudima mi više nemamo giganata malo ih je velikih firmi ali smo bogati žilavim, rekao bih poduzetništvom i obrtništvom koji ima i tradiciju kod nas i treba cijeniti svakoga ko je stvorio barem jedno radno mjesto što za sebe ili još jedno za drugoga. To jednostavno su ljudi koje treba pomagati. Kada vas već pitamo o poduzetništvu, kakva je situacija u dijelu Hrvatske, odnosno u vašoj županiji gdje ste vi župan u vezanom s poduzetništvom? Pa Revitaliziralo se poprilično nakon prvog udara krize kada je pao broj obrata, sad se je to vratilo skoro na 20.000 obrata kod nas. Poduzetništvo zapravo ja bih volio da je više velikih gospodarskih subjekata kao što je Jadran Galenski, kao što je Brodogradilište treći maj koje je još uvijek srećom živo. I u ovoj krizi se pokazalo su vitalni upravo oni koji su proizvodnja, drvna industrija Klana, drvna industrija u Gorsom Kotaru, što sam rekao Jadran Galenski, pa i Brodogradnja, pa Viktor Lenac, pa Brodogradilište u Kraljevici koje je revitalizirano za manje projekte i objekte. Naravno da je tu turizam. I sad možemo razviti teoriju i par sati pričati o dominaciji turizma, o možda prevelikom udjelu turizma u brutodručnom proizvodu Hrvatske od 20%, jer sad se vidi da u krizi zapravo to stvara i veliki udarac nacionalnoj ekonomiji. To je baš pitanje koje sam vam želio sljedeće postaviti. Kako će globalna pandemija uticati baš na naše gospodarstvo po vašem mišljenju, posebice na turizam? Gledajte, ja sam inače po funkciji predsjednik društva zajednice Kvarnera. Mi smo neki dan na sjednici projicirali prihode koji su bitno manji, naravno, jer zbog količine turizma na negde 25% lanjske priče u sedmom i osmom mjesecu. Međutim, događaju da se brojevi ipak veći od toga, 32, 33 pa do 35, zavisi kako gdje. U pravilu se puni privatni smješta i kampovi, jer tu je individualna priča kako se ljudi ipak boje korone. Vole biti sami, doći autom i da mogu otići. Ono što je vezano na avione i autobusere, i, odnosno hoteli bolje rečeno, to relativno stoji. Tako da najbliže smo more i činjenica da ćemo mi nešto turizma ipak ostvariti. Punit će se od, naravno od sjevera prema jugu, tako se i, vidite i sami događa. Da je nekako Kvarner i Istra su sada tim brojevima, uvjetno rečeno manjim nego lani, ipak ne veći pa prema Dalmaciji koja je nešto slabije je popunjena. Naravno, sve će to biti dobro ako se ne pojavi proboj covid u većoj mjeri ili ako se ne dogodi novi zadar koji nam je zadao, rekao bih krasan udarac turizmu, tako da tu neodgovornost ne mogu shvatiti što nam bilo ili što je bilo vlastima da se dopuste održavanje turnira u Zadru. A kamo li da govorimo o ponašanju vinovnika na tom turniru, a kamo li gospodina Plenkovića, o tome možemo kasnije. Što se tiče dakle samoga i turizma, mislite li da su granice s obzirom na pandemiju koronavirusa ipak možda prerano malo otvorene? Pa mislim da smo brzali sa otvaranjem. Vani su išli svaka dva tjedna nešto popuštati. Mi smo svaki tjedan. Dvojam je, nitko se ne može tome oteti da je to sve rađeno zbog izbora. Kao i sada ova priča sa Bosnom i Hercegovinom. Prvo ide u karantenu i ne može se prelazi granica, a onda se sjete da bi bilo dobro možda da se pređe granica, eventualno se glasa, <laughs> kao što se kod nas u Hrvatskoj događalo, pa sada otvaraju granice. S druge strane, to će nam naštetiti prema europskoj priči. Jer ako mi otvorimo granice sa zonama koje imaju puno korone, Srbijom i Bosnom i Hercegovinom, možda ćemo dobiti zabranu od Slovenije i Austrije. Tako da se tu nije zaigrati zbog izborne priče. I ono što mi se čini, da u tom smislu se i stožer ponaša poprilično politički od nacionalnih heroja, rekao bih prije tri mjeseca, došli su do toga da nemaju vjerodostojnost. Što se tiče dakle samoga stožera, smatrate li da je taj stožer postao na neki način politički stožer, odnosno predizborni stožer određene stranke? Pa meni se blago čini da HDZ, pa gledajte samo po listama, kad gledate dobar dio članova stožera su čelni ljudi na listama Hrvatske demokratske zajednice, donekle mogu razumjeti da kao su na vlasti da imaju i ljude u tim rekao bih, čelnim pozicijama, ali je jedna stvar imati ljude, druga stvar je donositi odluke kako, kako plaše. Pa evo vam primjer gospodina Plenkovića. On bi po svim pravilima, nakon druženja i bijelodanih fotografija i činjenica i svjedoka sa ne onima koji su možda, nego sa dokazano pozitivnima, trebao ići u izolaciju. Ali stožer njega proglasio otpornim na, vi, na virus. Oni znaju da njemu ne može niko ništa, dok drugima može. Tako da preporučam možda treba Sožurju preporučiti da se uzme dio gospodina Plenkovića za razvitak tijela ili seruma za boru protiv COVID-19. Jer on je očito čudo prirode. A što se tiče samih izbora, znamo dobro da su 5. srpnja. Što mislite o samome datumu raspisivanja izbora? Mislite li da je to možda vladajuća stranka na valu pozitive nakon borbe A, protiv epidemije koronavirusa, zbog toga odlučila raspisati izbore 5. 7. Kažem, početak priče je bio pozitivan, uspješno je Hrvatska bila i na karti svijeta proglašena sa kvalitetnim lockdownom i svi su tu radili i lokalne priče i stožeri i svi mi na terenu i Središnji stožer građani su ha, bili u strahu i slušali su, bili disciplinirani ja im čestitam i zahvaljujem prije svega službama zdravstvenim, medicinskim i onda na tim krilima se neko sjetio da ko zna šta će biti u devetom mjesecu. Bude li gore, a kako je lockdown nastupio, zdravstvo je pomalo uništavalo gospodarstvo. Sada pak otvaranje gospodarstva štete i zdravstvo, što se vidi po broju novozaraženih. Tako da definitivno da se manipuliralo sa izbornim datumom, misleći da će im ići u korist, ali kako vrijeme prolazi, mislim da im se to razbija glavu. A što ali kad su se... već bio, po meni treba biti još ranije da se to obavi prije ljeta. Znači, dva tjedna prije su komada mogli biti izbori. A kako komentirate vođenje države u proteklih pet godina od kada je HDZ zapravo ovaj vladajuća stranka? A glaviš šta se gleda? Ako se gleda minkacija da tako kažem, odnosno vanjski imidž Hrvatske, tu je gospodin Plenković nedvojbeno dobar diplomata i čovjek kojeg te nije sramota poslati u svijet, su, šta god rekao, ne mogu govoriti neistine što se tiče premijera, ali što se tiče... Gospodarstvo imali su sreće, došlo je do pada kamatnih stopa, programirali su, gospodin Marić je tu vješt, reprogramirali su čitav niz kredita, tako da su uštedili državnom proračunu, sami tim smanjili zapravo ovaj, udio javnog duga. I od reformi više manje nisu napravili ništa osim porezne reforme, opet gospodin Marić. Ali ta porezna reforma je išla na leđa gradova, općina i županija. Znači to što su građani i nekad su dobili više, dobili su tako da su općine, gradovi i županije dobili manje poreza i onda su tu još centralizirali fondom poravnanja, tako da je država sada još više centralizirana nego što je bila prije. Što se tiče samoga premijera Plenkovića, kako komentirate njegovu ulogu u Europskoj uniji, da tako kažem? Znamo da je u Hrvatskoj da. ističe upravo i predsjedanje. Pa, gospodin Plenković ima dobre odnose definitivno u Europskoj uniji, bio u Briselu i kao zastupnik i imao iskustvo u Ministarstvu vanjskih poslova, tako da te njegove veze i rekovi poznanstva dobro dođe vjerojatno i koriste ponekad Hrvatskoj u pregovorima ne znam oko aktivnosti izdavanja jamstava za primjerice brodogradnju i tako dalje međutim vanjska politika je vanjska politika nisam siguran da se najbolje snalazi u hrvatskim političkim prilikama malo tu sa visoka to sve skupa promatra i malo previše se docira rekao bih svima i svakome nema vunderkin da on ima sjajnih iskustava u nekom segmentu neko drugi ima u nekom drugom zato je tru važno okupiti tim, biti umjeren, priznati kad se pogriješi, što njemu teško ide i tako dalje. Što se tiče same hrvatske političke scene, s ozirom da su se pojavile neke, da ih tako nazovemo, nove snage, smatrate li da Hrvatska možda pomalo skreće ipak više u desno? Skreće ona u desno već cijelo vrijeme, od kada je hdz na vlasti. Ono malo zaustavljanja skretanja u desno je kad je SDP preuzima odgovornost za Hrvatsku. Jer meni nije jasno onda kažu neko da pričam Ustašama i Partizanima. A kako nećemo pričati kad nema dvije istine u Hrvatskoj? Mora biti jedna istina. A jedna istina je da je Europa nastala na temeljem antifašizma. I da je Hrvatska bila na strani sila pobjednica. I da je u ovim granicama stvorena u drugom svjetskom ratu, a obranjena deškima u domovinskom ratu u tim granicama. Da ne govorim o ulazi prethodnog predsjednika bivše države i tako da, ili Ustava 74. koji je bio podloga Badinterove komisiji. O tome opet da ne govorim da desnica drugi i drugačije ne trpi. Gledate to kod LGBT zajednice i tako dalje. Gledate nasilje koje se tolerira. Toleriraju se znakovi ksenofobije ili upotreba ustaških simbola. I sve se to zapravo dopušta. Tako da mladi ljudi onda nemaju kriterije što je zapravo istina u Hrvatskoj, što nije. U školama se antifašizmu ne uči. Predmeti kao građanski odgoj ili etika se slabo... Mi smo uveli to u Županiji i u gradu Rijeci kao izborni predmet drugi se s time ne bave. Tako da treba puno raditi, probajte, ne znam, isticati fašističke pozdrave u Njemačkoj ili u Austriji. Momentalno ćete završiti i završiti tako. Drugim riječima, a mislite da se <tip> e, određeni način desničaranja da se poprilično tolerira u Hrvatskoj? Pa tako je, da. Tolerira se i ne samo se tolerira, nego se i propagira. Kada gledate ove desne stranke koje su se sada stopile u pokret gospodina Škore, ja ne znam što reći, pitam se ponekad da bi neko od njih trebao ići na promatranje, da vam iskreno kažem, gledajući sa političkih stavova koje iznose i truju mladost, to je ono što je naj, najgore. Kurikularna reforma, ja ne znam što se provodilo, i dalje ista količina i težina knjiga, i dalje se uči previše toga što se ne treba posebno znati, nego treba znati koristiti znanjem. Koji su to partneri koje će, sa kojima ćete vi osobno, ako osvojite najviše mandata i krenete u sastavljanje vlade, sa kojim partnerima ćete spriječiti, da tako kažem, skretanje Hrvatske prema tvrđe desnice? Gledajte, po logici stvari sve što je lijevo od nas, znači sve te, postoji par koalicija ljevice koje možda pređu izborni prag, koji su nam mogući partneri nešto centra što se dogodi također, desno ništa i tu su naravno nacionalne manjine. Ja sam duboko uvjeren da ćemo mi u izborne noći ćemo biti poželjen partner jer mi smo dokazali koalicijski potencijal već stvaranjem predizborne koalicije za razliku od HDZ-a s kojim niko nije htio da ide ni prije izbora ni poslije izbora. Barem i tako u retoriji svi, svi govore. Dok smo mi taj potencijal pokazali, ako smo znali ga pokazati prije izbora, znači ćemo ga pokazati i poslije izbora. Ciljate li tu možda na lijevi blok koji će, znači kao lijevica zajedno izaći, gdje će biti okupljeno nekoliko stranaka u imenu Ljevi blok koji će izaći na izbore. Smatrate li da je, ukoliko osvojite najviše mandata i budete u prilici sastavljati vladu, da će vam oni biti poženi koalicijski partner? Gledajte, imate ovu kombinaciju zelene priče i toga, imate ove pametno. Sve zavisi od distribucije glasova, jer šta, na primjer, ne valja, zašto sam ja pobornik koalicija, sto dolje i u Županiji prakticirao, Šteta je da glasovi idu u bunar i onda ne, ne, bez vaše volje prelaze suprotno taboru po notovoj metodi. Jer ako ostanete ispod Praga, otprilike pola ide vama, dvije načeli ste, pola ide jednima, pola ide drugima. I mijenja se biračka volja. jel? <kuh> Tako da, a sad druga je stvar ove priče, zakonski, ali onda treba zakonske eventualno zabraniti koalicije pa da ide svak sam. Ali onda vam ide priča da će se uništiti male stranke, da onda se traži smanjenje Praga da ne bi bilo monopol dviju stranaka i tako bliže i tako dalje. Onda je tu i pitanje da li je najsretniji način izbora dijaspora i manjina. Jer gledajte, ja sam sad bio u Vojniću danas. Pa nije normalno da se tamo se, znate, love građani srpske nacionalnosti da glasaju za, ili za gospodina Pupovca, ili za SS, ili za DSS. Pa po meni, meni trebali imati opće biračko pravo da glasaju po svojoj političkoj preferenciji za sve liste u Hrvatskoj, a dopunsko pravo za birat svog manjinskog zastupnika. A ne ili ili. Znači, isključuje se iz opće biračkog procesa. I zapravo dolazi i do neke diskriminacije gdje se de deklarira javno mora reći da je nacionalna manjina, da uzima taj listić pa ga tamo. Nije to dobro rješeno u Hrvatskoj. I još ovo pitanje za kraj. Kakav <tutup> rezultat očekujete od ovih izbora u vašoj sedmoj izbornoj jedinici i općenite? A gledajte, ja sam optimista. jedanput sam pričao kad me pitali da sam optimista ili pesimista. Kako će se baviti politika ako si pesimista? Nećeš reći glasati za mene da vam bude gore. <tutup> Prema tome morate biti optimista i ja duboko vjerujem u ovaj dio ljudi koji upravo pripada toj sedmoj izbornoj, u njihov svjetonazor, u njihov, pa doslovno bih rekao zdrav razum, da trebaju promjene u Hrvatskoj, očekivanja, sedam u sedmoj, to bi najako bilo lijepo i čak bi se slagalo <laughs> sedam u sedmoj, ja vjerujem da će to tako biti, u svakom slučaju da ćemo biti relativni pobjednik nad HDZ-om ali ne samo u sedmoj, nego u svim izbornim jedinicama i je duboko vjerujem u pobjedu u cijeloj Hrvatskoj. Mislim da ćemo noć izbornu dočekati sa 60 plus mandata. Evo, za kraj prilika još za, ako imate neku poruku biračima. Molio bih vas da u nedjelju izađete na izbore, da ne ostanete doma unatoč koroni. Znam da ste zabrinuti, ali znači prije svega zaštita, maske, ako treba rukavice, svoja olovčica, i naravno lista Restart koalicije. Hvala vam. Lije. Eto, hvala i vama, gospodine Komadina na gostovanju u našoj emisiji. Puno sreće na predstojećim izborima. Hvala vam. A hvala i vama, cijenjeni gledatelji što ste bili uz nas. Budite dalje uz program mreže TV Zagreb do sljedećeg susreta. Lijepi pozdrav.